I ostreća start, treće skupine na 400 metara. U sredom dostazi Max Brčić, Križev Cis, najbolje drugi najbolje prijavljeni rezultatom 52 sekunde, dok je najbrži rezultat Jure Pavlek, Dinamo Zrinjevac, 51-58. Pavlek izlazi kao prvi. I Pavlek je u vodstvu trenutno. Drugi Orlović, ono je Zemun. Orlović je drugo mjesto. Pavlek prvi. Orlović taj drugi. Mjesto prvoga. 50, 40.